Radio Hrvatske turističke ponude su i bogati adventski programi u brojnim gradovima. Unatoč kiši i sa zakašnjenjem, upaljena je prva adventska svijeća u Zagrebu, koji cijeli dan posjećuju turisti, oduševljeni blagdanskom ponudom. Paljanjem prve adventske svijeće na Manduševcu počeo je zagrebački advent. Nije nas najbolje poslužilo vrijeme za ovo otvaranje, ali ništa ne može, ali doslovce ništa ne može zaustaviti ceremoniju paljenja prve adventske svijeće. Ovaj događaj iz godine u godinu privlači sve veći broj gostiju, kako domaćih, tako i stranih turista. I ono što nas veseli je to upravo sa strateškim smjernicama vlade, to je razvoj cjelogodišnjeg turizma. Prvi gosti, većinom turisti. Zagreb je svake godine preljep grad za advent, tako da svake godine radosno dođemo ovdje. Super park, tabi toto, ledova ploha, bože, i sanki vino, super. Super. Prvi je ovo advent na kojemu plaćamo eurima. Cijene su malo više nego lani. Za debrecinku treba izdvojiti oko 5 eura, kao i za porciju fritula, dok je prosječna cijena kuhanog vina 3 eura i 20 centi. Spremni smo, nadamo se da će nas vrijeme poslužiti, čekamo goste, evo već su krenuli i veselimo se adventskom raspoloženju. Cijene su sasvim ok, fina je hrana, ukusna, prelijepo je piće i ljudi su svi nekako raspoloženi. Tradicionalni specijaliteti, ali receptura moderna. Fritula jedna za malo, to su veganske fritule, bez jaja, zdrave fritule. Lampice su zasvijetlile, parkovi i trgovi su okićeni, za potpuno blagdansko ruho nedostaju još samo snježne pahulje. Pahulja još nema, ali kiša i dalje pada. Lucija, to ipak ne ometa posjetitelje da posjete evo pod kišobranima zagrebački advent. Marta, prije nekoliko trenutaka kiša se prebacila u snijeg, tako da imamo potpuni blagdanski ugođaj, možemo slobodno to reći. Nakon cijelog dana kiša koja je neumorno padala nije omela ovaj blagdanski program, nije omela otvorenje adventa. Da smo se samo prije nekoliko trenutaka uključili, vidjeli bi da su upaljene i lampice ovdje na Zrinjevcu, što onda sad svakako znači da kreće puni adventski program. Kao što vidite, građani se vesele, bez obzira na kišu, bez obzira na snijeg, i dalje su svi dobro raspoloženi. Vlada ovo predblagdansko ozračje. Razgovarali smo s njima malo pred uključenje, rekli su da im ne smeta kiša, snašli su se svako na svoj način, neki nose kape, neki kišobrane, neki su se sakrili pod kućice, griju se, kažu, kuhanim vinom, kobasicama, ništa im za sada ne smeta. Mi smo netom pred uključenje razgovarali sa direktoricom turističke zajednice Martinom Bielenfeld. Pitali smo ju kako su očekivanja. Znamo, ove godine mijenjale su se lokacije zagrebačkog adventa. Njega neće biti na Gornjem gradu, ali nemojte se bojati, nećete ostati uskraćeni jer su u ponudi nove lokacije i nove atrakcije. O čemu se radi, poslušajmo izjavi. One naše predivne lokacije sa Gornjeg grada koje smo jako voljeli prošle godine su se spustile u grad, tako da jedna ovdje blizu nas na glavnom gradskom trgu, odnosno baš naš, a Matoš se spustio kod Lunaroid Mačaka u Masarykovu ulicu. S druge strane, puno je još drugih dekorativnih lokacija koje sigurno još ljepše dočaravaju ovaj blagdanski 12. mjesec u našem divnom Zagrebu. Čak i ova kiša, kao što vidimo, uopće ne ometa, brojni su turisti s nama ovdje, brojni Zagrepčani. I evo, nekako blagdansko ozračje pokreće se evo upravo sada. Vi ste sada rekli brojni Zagrepčani, brojni turisti, jesu li onda svi kapaciteti popunjeni u Zagrebu do 7.1. pa možda čak i onaj sljedeći tjedan? Da, znači naši vikendi su sad već preko 95% popunjeni. Naravno, nađu se još koji krevet u hotelima tijekom tjedna. Međutim, kako nam sada prognoze s terena i naši razgovori sa turističkom industrijom govore, mislim da ćemo imati fantastičan 12. mjesec u turističkom smislu i sjajno završiti ovu našu turističku godinu. Uvijek glavno pitanje je kolika se zarada očekuje ove godine. To ćemo vidjeti na kraju godine. Kao i svaki puta ne volimo ništa govoriti unaprijed jer vrijeme se mijenja, vidimo da su klimatske promjene ovdje na djelu. Često se događalo prošle godine last minute otkazivanja tijekom vikenda, tako da idemo to pričekati i o tome pričati kad završi ova godina. I za kraj vaše očekivanja, kratko. Fantastično. Stvarno očekujem da će ljudi biti prezadovoljni. Uložili smo jako puno u podizanje kvalitete, tako da vjerujem da će svi ovo naše raspoloženje prepoznati i s njime završiti ovu još jednu lijepu turističku zagrebačku godinu. Iz Zagreba idemo na jug zemlje i u Dubrovniku je u
prva adventska svijeća, Morana, što sve nudi ovogodišnji zimski